Da li ste relativno nedavno neku procjenu da možemo ove godine očekivati pad cijena nekretnina? Zbog čega očekujete taj silazan trend? Nisam rekao to nikad, ja ne prognoziram kretnje cijena nekretnina. Ono što sam rekao je da smo prošli sada, odnosno da smo sada trenutno u fazi u kojoj je likvidnost na tržištu nekretnina pala. Drugim riječima, da se broj transakcija smanjio, a to u principu, to nas uči povijest, prethodi padu cijena nekretnina. Nisam rekao da će, ali kad gledamo, uvijek ono što se dogodi je prvo vam padne likvidnost, kako ju mi zovemo, broj transakcija, onda krenu cijene dolje. I moram reći da samo tržište je stvarno bilo po meni pregrijano, jer smo mi imali stvarno visok rast cijena nekretnina, što je bila posljedica nekoliko različitih faktora. S jedne strane brzoga oporavka, s druge strane potresa i posljedica potresa u Zagrebu, s treće strane programa subvencioniranja APN-a koji isto podiže cijene, četvrto potražnje stranaca koja je u Hrvatskoj visoka, u priobalnom području isto diže cijene, i peto još ulaska u eurozonu, gdje smo isto vidjeli snažniju potražnju prije samoga ulaska. Sad su se ti faktori ispuhali u velikoj mjeri. Imamo manji 23. potražnju stranaca nego što smo imali 22. APN je sada izgleda bio ovaj zadnji. Imamo rast kamatnih stopa, manju potražnju onda za kreditima za financiranje i iz inozemstva i kod nas, jer stranac kad kupuje se često zaduži samo u svojoj banci negdje u Njemačkoj, Austriji i Sloveniji. Slovenci su najveći kupci nekretnina i tamo su kamatne stope porasle, tako da onda se to mora odraziti i na tržište nekretnina.